30. januar. Trijumfalna milost. Vidio sam putove njegove, ali ću ga iscijeliti i vodit ću ga i pružiti utjehu njemu i onima koji s njim tuguju. Izaija 57:18. Varaždinska Biblija. Izučite svoju doktrinu iz biblijskog teksta. Na taj način je ona utemeljenija i hrani dušu. Na primjer, doktrinu o neodoljivoj milosti izučite iz teksta. Na taj način ćete uvidjeti da to ne znači da se ne možete odupirati milosti, već da, kada Bog odluči, On može i hoće nadvladati taj otpor. U Izaiji 57:17-19 Bog kažnjava svoj buntovni narod tako što im zadaje udarac, a potom skriva svoje lice. Zbog bezakonja njegove lakomosti ja se rasrdih i udarih ga. Sakrih se i rasrdih, a on ode vrativši se putovima srca svojega. Međutim, oni se nisu odazvali pokajanjem. Naprotiv, nastavili su sa svojim grijehom, odupirali su se, a on ode vrativši se putovima srca svojega. Izaija 57:17. Dakle, može se opirati milosti. U stvari, Stjepan je rekao izraelskim vođama: vi se uvijek opirete Duhu Svetom. Djela 7:51. I šta Bog onda radi? Zar je nemoćan da dovede do pokajanja i cjelovitosti one koji se odupiru? Ne, uopšte nije nemoćan. Sljedeći stih kaže: vidio sam putove njegove, ali ću ga iscijeliti i vodit ću ga i pružiti utjehu njemu i onima koji s njim tuguju. Izaija 57:18. Dakle, suočen s neposlušnim, opirućim nastavljanjem sa grijehom, Bog kaže: iscijelit ću ga. On će pružiti utjehu. Riječ pružiti utjehu znači učiniti nešto cjelovitim ili potpunim. Povezana je s riječju šalom koja znači mir. Ta cjelovitost i mir se spominju u sljedećem stihu kako Bog u potpunosti može preokrenuti onoga koji se odupire milosti i nastavlja da živi u svom grijehu. Bog to čini na ovakav način: ja stvaram plod usana, mir, mir, šalom, šalom, onomu koji je daleko i koji je blizu, veli Gospod, i ja ću ga iscijeliti. Izaija 57:19. Bog stvara ono čega nema, mir i cjelovitost. Tako smo spašeni. I na isti način Bog nas iznova i iznova vraća iz ponovnog zapadanja u grijeh. Božja milost trijumfuje nad našim otporom, stvarajući hvalu tamo gdje nije postojala. On donosi šalom, šalom onom koji je daleko i koji je blizu. Cjelovitost, cjelovitost onom koji je daleko i koji je blizu. On to čini tako što će pružiti utjehu, to jest nadomjestiti bolest odupiranja sa zdravljem poslušnosti. Poenta neodoljive milosti nije ta da se ne možemo oduprijeti. Možemo i mi to činimo. Poenta je u tome da kada Bog odluči, onda On nadvladava naše odupiranje i obnavlja u nama duh poslušnosti. On stvara. On kaže: neka bude svjetlost. On iscijeljuje. On vodi. On obnavlja. On tješi. Stoga, nemojmo se nikada razmetati tim da smo se okrenuli od grijeha. Padnimo ničice pred Gospodom i sa strahopoštivajućom radošću zahvalimo mu za njegovu neodoljivu milost koja je pobijedila svo naše opiranje.